Ja sam Veselka Šoštarić. Zamolili su me da ukratko objasnim kako je došlo do te nagrade, tj. nominacije. Znači, radi se o nagradi Golden Light. Za nju sam nominirana prošle godine na temelju videa i članaka koje sam, znači video sam snimila sama na zahtjev Hrvatske udruge za epilepsiju, a članak sam dala portalu Želim zdravlje u kojem sam ukratko ispričala svoju priču te ispričala zašto ja smatram da je bitno govoriti o epilepsiji. Znači, dodjela nagrade je bila u rujnu na 34. međunarodnom kongresu. Dodjeljuje Međunarodna udruga za epilepsiju osobama sa epilepsijom i onima koji o njima skrbe. A znatno su se istaknuli doprinosom u podizanju svijesti o epilepsiji. Dakle, prošle godine je sudjelovalo 19 dobitnika iz 19 država. Nakon same dodjele smo se dogovorili da ćemo ostati u kontaktu, te se tako svaka 2 mjeseca, to je do sad je bio jedan sastanak, dogovorili smo se da ćemo se svaka 2 mjeseca čuti preko Zooma, te razmijeniti trenutne ideje i gdje smo, to jest kako napredujemo sa projektima, jer mnogi od njih su članovi većih udruga i neki od njih imaju sami svoje udruge, tako da evo da vidimo kako možemo pomoći jedni drugima. Dakle, nakon te dodjele kontaktirao me novinar iz Čileanske lige za epilepsiju, te su ukratko za svoj medicinski časopis zamolili da sastavim odgovore na par pitanja o stvarnom stanju zdravstva u Hrvatskoj, te poteškoćama na koje oboljeli nailaze u sustavu i općenito u društvu. Znači, dostupnost medicinskih usluga, lijekova, koliko se dugo čeka na određene preglede, da li plaćamo lijekove. Ja sam na to odgovorila što kraće i što realnije sam mogla. Dakle, ono što bih još na kraju samo kratko htjela reći, na što bih se htjela osvrnuti, je jedan od glavnih problema s kojima se nose osobe oboljele od epilepsije, a to je diskriminacija. Diskriminacija na poslu, na radnom mjestu, u društvu. Mislim, mi svi pričamo o tome, ali osobe sa epilepsijom u stvari i dalje žive s tim svaki dan, što je već u nekim segmentima stvarno velik problem. Doktorica Elez je pričala o dozvolama za rad. Ukoliko nemate napadaje i uzimate redovnu terapiju, sama dozvola za rad nije problem. Mislim, možemo ju dobiti za određena radna mjesta koja su pogodna nama. Najveći problem je u stvari zadržati posao. Sama sam prije par dana dobila otkaz na radnom mjestu, samo zato što je 3 dana prije toga poslodavac u stvari saznao za moju dijagnozu. Ja sam do tad posao obavljala sasvim bez prigovora i uz dozvolu liječnika za rad, međutim prevladao je njihov strah od mogućeg napadaja i objašnjenje je bilo da je to za moje dobro. Dakle, nailazimo do čestog problema u Hrvatskoj gdje nam se granice što smijemo, što možemo raditi, što bi trebali raditi, da li bi trebali imati obitelj, ne bi trebali, stvari nameću od samog društva. Nisu toliko problem ni medicinska ograničenja, ni pravna, već društvena ograničenja. Dakle, oni nama postavljaju granice unutar kojih se oni osjećaju sigurno. Dakle, te granice više štite njih. Znači, one u stvari nisu nešto što nama pomaže u životu, ali određuju naše živote. Znači, oni nama određuju s kakvim se poslovima trebamo baviti, što možemo, što ne možemo. I da bi se pokazali jednaki u društvu, uvijek se trebamo truditi više. Dakle, trebamo biti bolji od ostalih u sportu, bolji od ostalih na poslu i trebamo uvjeriti druge da mi zaslužujemo svoje mjesto u društvu, što je još uvijek većinom zbog stigme. Dakle, to je nešto s čim živimo svaki dan. Koliko god da se trudimo, ipak trebamo zaslužiti svoje mjesto. Dakle, mislim da je nekakvo rješenje prema tom problemu sa stajališta nas oboljelih od epilepsije, umjesto da mijenjamo mišljenja okoline koja su dosta ukorijenjena i njihovi stavovi su dosta čvrsti,
mislim da bi trebali mijenjati sebe, to jest da bi promjena trebala početi od nas. Trebali bi što češće pričati otvoreno i bez srama o svojoj dijagnozi i svojim primjerom pokazati ostalima da griješe. To je što mi u stvari možemo, da nas sama dijagnoza ne definira i da si baš i ne dozvolimo da živimo po pravilima koje društvo određuje, a nisu baš osnovana. Mislim da većinom ljudi sa epilepsijom to i sami znaju da mogu postići puno više od onoga što čitaju na internetu ili o primjerima koji čuju, samo što eto, ne možemo se nikako pokrenuti jer uvijek tu nekakav prisutan strah što ako se napade i dogodi, što ćemo tada. Dakle, ja bih evo poručila svima da pokušaju oni biti primjer drugima, da pokušaju umjesto da mijenjaju okolinu mijenjati sebe i da nekako budu svjetlo koje će potaknuti ostale da slijede njihov primjer i da ćemo tako polako, ali sigurno kroz određeno vrijeme promijeniti stavove u društvu, a tako i možda s vremenom ukloniti stigmu s kojom svakodnevno živimo. Evo, to bi bilo to od mene. Hvala.